Bok. Koliko ljudi, vjerojatno je toliko izvora motivacije i inspiracije. Ja sam svoje slobodno vrijeme djelomično utrošio da poboljšam uzgoj agruma, bavim se time rekreativno. A što se tiče onog sportskog cilja, kada nema utrka, okupio sam jednu lokalnu ekipu. Odabrali smo olimpijsku distancu, natjecat ćemo se, dakle male grupe, ovdje, ne virtualno, realno, na otoku Hvaru, lokalno. 1. svibnja, maja, 1.5. od 10 sati, gledajte nas uživo, pratite, bit će zanimljivih stvari. Javljat ćemo se uživo sa Facebooka, Adriatic Coaching stranice. Cilj je biti što brži, cilj je napraviti nešto, ostati ove dane motiviran, ja ću jako naprijed trenirati, pokušat ću ih sve rasturiti, nadam se, a kao trener pokušat ću samo podijeliti što više korisnih savjeta vezano za općenito natjecanje, motivaciju, inspiraciju, sve ono što čini jedno uspješno natjecanje kojih će biti vrlo malo ovih godina ako ga sam napraviš lokalno u svojem mjestu sa lokalnom škvadrom. Bok.